dakle, i takvim ono arogantnim ono odnosom prema svima ugrožavaju europske projekte. Ja sam čovjek sa nekakvom povješću bolesti i zdravlja u tom pitanju, dakle, sa nekoliko suradnika smo omogućili, dakle, proveli prolazak preko 500.000 ljudi kroz Hrvatsku. Dakle, imam neku empatiju prema tome. Ali te štetočine koje stalno negdje zabadaju nos i stalno nekom dijele lekcije, pa onda u Europskoj komisiji, to nije Vijeće Europe, vidite ovih dana, dakle, da izdaju nekakve smjernice o tome kako se trebaju zvati praznici. Božićni praznici nisu praznici, nema Božića, nego su to praznici. Dakle, to sve dolazi iz iste prljave kuhinje. Ljudi koji su sa strane veliki ideolozi, veliki moralisti, dakle, svima nabijaju komplekse manje vrijednosti, svi su surovi, necivilizirani, divlji, ono, samo što ne glođu kosti, oni znaju kako je dobro. Kako da Hrvatska zaštiti svoju granicu? Kako? Sa balalajkama da dočekujemo ilegalne migrante? Nemoguće je. Dakle, naprosto, policija mora primijeniti određenu vrstu sile. A to se događa sad i na poljskoj granici. Nakon ove završene manipulacije Lukašenka. Dakle, to je namjerno napravljeno, to je nehumano i pogrešno. I normalno da u jednom trenutku prolaza nema. Ljudi se vraćaju natrag, govorimo o Kurdima, vraćaju se letovima u Irak. Vraćaju se kući, gdje nije sjajno, ali nije im život ugrožen. Ne postoji pravo dolaska u Berlin. I života u Berlinu. To ljudsko pravo nije nigdje zapisano. Ni u skripti, ni u tradiciji, nema ga. Dakle, onaj koga želi sebi priskrbiti mora biti svjesan da će u jednom trenutku naići na otpor država koje čuvaju svoje. Jer država je definirana granicama, teritorijem, vlašću, stanovništvom. Bez jednog od tih faktora ona nije država. Ako se svatko špancira slobodno po korzu, to nije država. I zato je to licemjerno, negdje tamo iz Strasbura, ti dijelim lekcije, mučenje, kakve to veze ima s mučenjem? Šta hrvatska policija koja tamo na -10 hoda po snijegu ovoga do koljena u čizmama ide tamo da bi mučila ljude. Ja ne vidim njihovu ulogu kao takvu. Govori o fizičkom kažnjavanju.